Hvaljen Isus i Marija, poštovani gledatelji. Prema riječima pape Franje, sakrament ispovjedi jedan je od važnih znakova ove svete godine milosrđa u kojoj se nalazimo. Stoga papa poziva da se sakrament pomirenja ponovno i uvjereno stavi u središte, jer nam on omogućuje da rukom dotaknemo veličinu milosrđa. O sakramentu pomirenja razgovaramo s provincijalom Hrvatske kapucinske provincije Svetog Leopolda Bogdana Mandića, fra Jurom Šarčevićem. Hvaljen Isus i Marija. Uvijek je. Fra Jure, odakle u katoličkoj vjeri ta praksa, što više sakrament ispovjedi? Pa, ukratko rečeno, sakramenat ispovjedi ili pokore ili oproštenje ili kako se već zove, potječe od Isusa Krista. On sam je bio liječnik, okupljao ljude oko sebe, liječio je dušu i tijelo i htio je da njegova crkva, njegovi nasljedovatelji, snagom Duha Svetoga, to dijelo liječenja nastave i dalje. Gdje u Svetom pismu nalazimo temelj za ovaj sakrament? Ima više mjesta u kojima se govori o opraštanju grijeha na ovaj ili onaj način, ali kad govorimo o sakramentu ispovjedi, onda je temeljni tekst svakako onaj nakon Isusova uskrsnuća, kad je on dao svojim učenicima Duha Svetoga i rekao im primite Duha Svetoga, kojima otpustite grijehe, otpuštenim su im, a kojima zadržite, zadržani su im. Ima i drugih zgoda na više mjesta u kojima se to vidi kako zapravo Isus daje vlast apostolima, onda apostoli svojim nasljednicima da opraštaju grijehe, tako Petru daje ključeve. Što pak mu kaže, što god svežete na zemlji, bit će svezano na nebu, što odrežete na zemlji, bit će odrežano na nebesima. Dakle, imamo tako čvrst temelj da je to ta praksa od samoga gospodina Isusa, da je to opće se ne može dovesti u pitanje. A kako to da je ispovjed uzdignuta u sakrament? Prvo, zato što je to jedno važno sredstvo. Gospodin Isus nije htio ostaviti svoje učenike same. Poznao je ljudsku narav, naše slabosti, naše grijehe i zato je htio da im dadne lijek, da ostanu povezani s njime. A jedan je izuzetan lijek upravo sakramenat ispovjedi, uz ostale sakramente, razumije se, preko kojega čovjek kad zabrljavi, da tako kažem, kad se izgubi, kad zaluta, da ima šansu ponovno se vratiti, jer Bog ne napušta svoju djecu. Pa ne onda kad oni njemu okreću leđa, kad sagriješe, on ih želi imati blizu sebe. Upravo preko ovoga sakramenta, onaj tko je se ispovjedio, a to vjerujem čine svi vjernici, znaju vrijednost ovoga sakramenta, jer ga iskušavaju na svojoj vlastitoj koži. Znaju kako se osjećaju kad su u grijehu, kad su daleko od Boga, a čovjek kad je u grijehu, onda je daleko od Boga, a znaju kako se osjećaju kad su u milosti Božje. Mi znamo kad se čovjek ispovjedi, kad je čista srca, čiste duše, onda je u milosti Božjoj. Onda je on kao anđel, evo ja to tako kažem, kad je čovjek u grijehu, onda daleko od Boga, on je kao stol na kojem ima puno prašine i kao što domaćica ili bilo tko drugi potezom krpe ili spužve očisti stol da on sjaji. Tako je i sa sakramentom svete ispovjedi. Mi kad se ispovjedimo valjano, razumije se, onda smo mi poput anđela. Evo, rekli ste nam zašto je važno ispovjedati se, no zašto je važno ispovjedati se pred svećenikom? Zar ne bi to mogli sami ovako od sebe i pred Bogom? Često puta se to postavlja pitanje, zašto se ispovjedati, zašto javno svoje grijehe nekome kazivati? Kad bismo mi to mogli, misle neki, izravno reći svoje grijehe Bogu. Međutim, dovoljno je pogledat samo i sa aspekta ljudskog, sociološkog i psihološkog. Kad čovjek ima neki teret, kad ga nešto muči i kad to podijeli s jednom osobom ili s drugom osobom, onda mu je puno lakše. Međutim, kad je riječ o sakramentu ispovjedi, kad to mi kažemo onome ko ima mandat od Krista, a svećenik ima mandat od Krista, preko njegovih nasljednika, odnosno biskupa, i kad čovjek se ispovjedi uz, razumije se, valjane uvjete, i kad svećenik nad njim izgovara formulu odrješenja, i ja te odrješujem od svih tvojih grijeha u ime Oca i Sina i Duha Svetoga, tada se uistinu događa jedno novo rađanje
Čovjek postaje novo stvorenje. Bez obzira kako bio u grijehu, kako velik njegov grijeh bio, i ako i svećenik koji ga ispovjeda nije najsvetiji, a pa i on može biti grijeh, i on se treba ispovjedati, ono što on čini kad ispovjeda, on to čini valjano i djelotvorno. Dakle, da li grijehe oprašta svećenik ili Bog? Dobro vi pitate. Zapravo, Bog je onaj koji oprašta grijehe, jer je čovjek slab. Međutim, on je, svećenik je samo sredstvo u Božjim rukama. Kroz određene uvjete, određene molitve, kad se oni ispune, onda se uistinu događa taj sakramenat, događa se oproštenje grijeha. Pa poznato nam je iz povijesti kršćanstva i iz povijesti ispovjednika, imamo sjajnih ispovjednika, kako su oni bili vrlo krhki, slabaš. Evo, uzmite našeg svetog Leopolda. On je bio vrlo sićušan, ali bio je tako velik djelitelj sakramenta ispovjedi da ga je papa Franjo, sadašnji papa, stavio za zaštitnika ove godine Božanskog milosrđa zajedno sa svetim Pijom, također kapucinom iz Pietrelcine. Oni su na uistinu primjeran način pokazali kako milosrđe Božije djeluje u ljudima, i zato je na koncu konca sam papa stavio da budu zaštitnici godine milosrđa i da dao je nama za primjer da i mi barem pokušamo tako na herojski način postupati s ljudima kako su to činili oni. Za nas Hrvate osobito važno kako je to činio naš zemljak sveti Leopold Bogdan Mandić, kojega je blaženi Alojzije Stepinac svojevremeno nazvao orijašom duhom, preko kojega će Bog našem hrvatskom narodu dati velike milosti, izvešće velike stvari. A evo, da usput da kažem da je 1946. kad se izdavalo prva biografija, prvi životopis sluge Božjega patra Leopolda Bogdana Mandića, tada je tadašnji nadbiskup zagrebački Alojzije Stepinac se jako zauzeo za širenje štovanja Leopolda Bogdana Mandića, i on je napisao taj svoj predgovor koji je ostao znakovit do današnjeg dana. I došlo je vrijeme kada se čini se će Leopold pomoć kanonizaciji blaženog Alojzija Stepinca. Kako se tada nadbiskup zauzeo za njega, tako ja sam uvjeren da se sada sveti Leopold zauzima za njega. Evo, u to smo svrhu organizirali prigodom boravka tijela svetog Leopolda ovdje u Zagrebu jednu svečanu svetu misu koju će u katedrali 14. travnja ove godine predvoditi, uzvoriti gospodin kardinal Josip Bozanić, nadbiskup zagrebački, u zajedništvu sa ostalim biskupima i vjerujem brojnim narodom Božjim i brojnim štovateljima svetog Leopolda Bogdana Mandića. Evo, na svetog Leopolda Bogdana Mandića ćemo se još svakako vratiti da nam malo detaljnije o tome progovorite. Za sad možemo reći da su oni zaista, evo, kao sakrament bili vidljivi znakovi nevidljive Božje milosti. Ipak zanima me još malo da se vratimo na ispovjed. Koliko često bi zapravo vjernici trebali ići na ispovjed? Stara je crkvena praksa bila da se treba za Uskrs i za Božić ispovjediti i pričestiti. Međutim, odgojen vjernik zna da ima mogućnost svaki puta kad sagriješi da pristupi sakramentu pokore, pomirenja ili ispovjedi i da očisti sebe, svoju dušu. Poznato je iz povijesti crkve da su se sveci vrlo često ispovjedali, neki čak i svaki dan. I zato je dobro da se i u naše vrijeme primjenjuje stara crkvena praksa da se bar za velike blagdane ljudi ispovjede i pričeste, ali dakle, u svakom trenutku kad čovjek sagriješi, no, mi dođemo u situacije nepredviđene, zabrljavimo, kako rekao, sagriješimo, ali evo, Bog nam je dao takvo sredstvo da jednostavno možemo zadobiti milost kroz taj sakramenat. I onaj tko se ispovjedao, tko je iskusio tu Božju ljepotu, Božju milinu, doista rado pristupa tom sakramentu. Ja znam, kad sam bio dijete, nije mi to bilo lako, međutim, što sam dalje više rastao, to sam sve više zavolio taj sakrament. I sada, kad mi se dogodi da zalutam, imam sreću ovdje u blizini
imamo našeg jednog bolesnog fratra, koji je šlageran već dugi niz godina. Ja odem kod njega, on je dobar ispovjednik, a inače sam imao ispovjednike svoje tokom svoga rasta i kao čovjeka i kao svećenik. Vi ste li svakom preporučili ispovjednike svoje? Apsolutno, to je tako ljekovito sredstvo koje je božanskog porijekla apsolutno svakom čovjeku. I evo, kad pogledamo neke dijelove vjernika, posebice na zapadu, vidimo kako se ljudi malo ispovijedaju i onda je to zapravo znak da je njihova vjera slaba. Zato je se potrebno ispovijedati, pa i onda kad čovjek misli da nema grijeha, pa kaže šta ću ispovijedati, ili ponavljam uvijek iste grijehe, ništa se ne popravljam, nema razloga da se ispovijedam. Međutim, šta bi bilo kad se čovjek ne bi ispovijedao? Bio bi daleko još gori. A mi ako se ne ispovijedamo, onda zapravo otupimo, onda izgubimo osjećaj za grijeh, izgubimo osjećaj za Boga, a tako kad se ispovijedamo, onda nam je Bog bliže, bez obzira što ćemo mi opet načiniti pogreške. I kad izgovaramo formulu kajanja, onda kažemo, odlučujemo čvrsto da više nećemo griješiti, a ipak sagriješimo. Jer jedino je Božja riječ neprevarljiva, a naše su riječi prevarljive, mi nismo dosljedni. I zato nam je Bog dao lijek da se možemo ponovno i ponovno vraćati. Može se dogoditi da čovjek proigra šansu, da proigra milost koju mu je Bog dao, zato se s tim ne igrati. Kada govorimo o ispovjedi, često nailazimo na termin životna ispovjed. Što je to životna ispovjed i zašto je vjernici trebaju, kada bi je trebali napraviti? Pa u nekom širem smislu zapravo svaka ispovjed bi trebala biti životna ispovjed, ali ipak ima, i to o tome se govori posebice u zadnje vrijeme, da je potrebno od vremena do vremena načiniti takozvanu životnu ispovjed, a to znači, kako su to govorili i veliki crkveni oci, sveci, pa tako na primjer Sveti Ignacije Lojolski, preporučuje da se čovjek od vremena do vremena načini tu veliku životnu ispovjed. To znači da sagleda sav svoj život od trenutka kad je zadobio razum, kad pamti, da sagleda svoj život na neki način, da stavlja na jednu stranu sve ono što je bilo dobro, što je bilo pozitivno, a na drugu stranu da stavi sve ono što je bilo negativno i to koliko može, koliko ga pamćenje služi, da onda vidi i da to onda kaže svećeniku, ministru, službeniku, da na neki način načini jedan rezime svoga života, da to kaže i da se na neki način rastereti. Evo, tko se ispovijedao, osjeća svaki puta lagodnost, lakoću, da kao da kreće iz početka. Ispovjed mu omogućuje da novi dan započne novom energijom, novim srcem. Što biste nam mogli reći o svom osobnom iskustvu kao ispovjednika, ali i onoga koji se ispovjeda? Pa ja sam već dugi niz godina svećenik. Evo, sljedeće godine, 2017. bit će ravno 40 godina kako sam ja svećenik. Evo, čestitke na tome. Hvala lijepa. Prve svoje godine svoga svećeničkog života započeo sam upravo u Varaždinu, odakle evo, vi dolazite za ovu emisiju 1977. I tu sam proveo plodnih 5 godina na koje se vrlo rado pozivam i vraćam. I uvijek mi je bilo drago ispovijedat, posebice one veće, teže grešnike, jer sam osjećao da su oni sretni, da oni osjećaju lakoću kad se ispovjede, za razliku od, to moram priznati, recimo od nekih koji se ispovjedaju iz pobožnosti pa dođu da se pohvale. Recimo, meni se dogodio jedan slučaj nedavno kad se vratio iz Rima, jedna naša dobra vjernica došla na ispovjed, pa kaže, ništa se griješila. A onda ja pitam, pa što si došla? Pa kaže, vidjela sam vas pa sam došla. Dakle, i svećenik koji prilikom ispovjedanja osjeti da Bog doista djeluje i da kad vidi da je čovjek koji je bio u teškom stanju, u bijednom stanju, jer čovjek je kad je u grijehu, on je u bijednom stanju,
osjeća se on lagodnije, jer vidi da je čovjeku pomogao. I na neki način mi je bio uzor Sveti Leopold Bogdan Mandić. I što se tiče dijeljenja, odrješenja, nikad mi se nije dogodilo da nisam nekom pokorniku dao odrješenje. Sveti Leopold je rekao da je to kod njega bilo dva puta, ali sam kaže da nije učinio dovoljno truda da pobudi kajanje kod pokornika, ali ja vrlo rado pristupam, kako već rekao, sakramentu ispovjedi, jer znam da koliko god želim čini dobro, ne uspijem i čini dobro, posebice sad kad sam poglavar, onda znam zavikat na ovoga, na onoga, ali onda mi je poslije žao, ali evo tu, dragi Bog, sa svojom milošću, sa svim lijekom, onda sve fino izravna, tako da čovjek može započeti novi dan. Evo, na neki način nastavim to žive tako kao što kaže Sveti Pavo. I kad se srbimo, nastavim da sunce ne zađe nad srđbu. U godini smo milosrđa, jubilejska godina. Vi ste već spominjali Sveti Leopold Bogdan Mandić. Zaštitnik je, jedan je od zaštitnika ove godine milosrđa. A također on je zaštitnik vaše provincije, evo zato smo kod vas ovdje u Zagrebu. Pa molim vas da nam evo nešto još ukratko kažete o tom svecu. Kako već rekao, Sveti Leopold je bio mala stasa i kako reče Blaženi Lojzije Stepinac, bio orijaš duhom, bio je velikan, postao je gorostas preko kojega je Bog uistinu činio velike stvari, ne samo u našem narodu, nego i on je, kako čusmo proteklih dana u Rimu, i dar čovječanstvu. Sviđa mi se jedna misao pape Franje kad je rekao da je Sveti Leopold bio jedna mala kapljica Božjeg milosrđa koja je postala rijekom, postala je velika rijeka koja se razljeva na sve strane. I on je uistinu bio jedno krhko sredstvo, oruđe u Božjim rukama preko kojega je Bog činio uistinu velike stvari. Ono što je on radio zapravo je čitav život i samo ispovijedao. Istina, jedno vrijeme je bio odgojitelj, bio poglavar, bio čak i učitelj bogoslova kroz kratko vrijeme. Imao je govornu manu, ali on je sav svoj život posvetio ispovijedanju, slušanju ljudi a kako je u sebi gajio želju da se vrati u svoj kraj, poznato je da je bio iz Herceg Novog i vidio je tada da su kršćani podijeljeni, postojala je pravoslavna crkva, pravoslavni vjernici i katolici. Njegova je želja bila da radi na pomirenju tih dviju vjera. A on je to govorio i molio na tu nakanu da se vrate istočna odijeljena braća. I na taj način on zapravo bio preteča ekumenizma, onoga na čemu je radio drugi Vatikanski koncil. I on je sav svoj život zapravo posvetio tome i često je puta pisao na sličice i obnavljao to svoj zavjet kad je govorio: svaki onaj tko pristupi k meni bit će moj odjeljeni brat. Sve što činim za njega, to činim zato da se dogodi jedinstvo dviju crkava. I na taj način zapravo postao, kako rekao, preteča ekumenizma i stvarao je prijateljstvo među narodima. Iako je živio u tuđini, nikad se nije odricao svoje nacionalne pripadnosti. Zato je na koncu konca i morao ići u progonstvo. Po tadanjem zakonu, svi koji nisu htjeli prihvatiti državljanstvo, talijansko državljanstvo, morali su biti prognani najmanje 300 km od mjesta boravišta. Tako je Sveti Leopold morao poći na jug, jer se nije htio odreći svoje nacionalne pripadnosti, s hrvatske nacionalne pripadnosti, i znao je govoriti: krv nije voda. A rekao: ja sam ovdje kao krletka, kao ptica u krletci, moje je srce s onu stranu Jadrana. I moglo bi se puno toga govoriti o Svetom Leopoldu, ali svakako evo njegov lik ponovno dolazi na vidjelo svima nama, posebice u ovoj godini Božanskog milosrđa, kad ga je Papa stavio za zaštitnika, a vjerujemo da će to još više biti kod nas kad bude ovdje njegovo tijelo u Hrvatskoj, odnosno u Zagrebu, od 13. do 18. travnja ove godine. Tijelo Svetog Leopolda Bogdana Mandića bit će izloženo na štovanje kroz 4 dana u Zagrebu. Svečani doček tijela biti će 13. travnja u 17 sati ispred Zagrebačke katedrale. Liturgiju dočeka predsjeda kardinal Josip Bozanić.
U 19 sati bit će euharistijsko slavlje koje će predvoditi sisački biskup, franjevački trećoredac, monsinjor Vlado Košić. Nakon mise nastavit će se molitveno bdjenje te će biti mogućnost za sakrament ispovjedi sve do ponoći. 14. travnja tijelo će biti čitav dan izloženo na štovanje u Zagrebačkoj katedrali, a od 15. do 17. travnja u crkvi Svetog Leopolda u Zagrebačkoj Dubravi. Tijekom dana biti će više misa, a svako večer od 21 sat bdjenje do ponoći. Također, te dane svi oni koji dođu u crkvu Svetog Leopolda u Zagrebačkoj Dubravi moći će zadobiti potpuni oprost uz uvjete koje je propisala Sveta Stolica u ovoj jubilejskoj godini milosrđa. Fra Jure, još možda, što biste rekli da je ono najbitnije što je Papa Franjo htio istaknuti, proglasivši upravo Svetog Leopolda Bogdana Mandića jednim od zaštitnika? Zapravo, svima je nama htio dozvati u svijest da upoznamo Boga, Oca neizmjernog milosrđa. Možda smo mi kršćani, barem mi stariji, odgojeni u svijesti da je Bog strog, da kažnjava i tako dalje. Ali želja je papina da mi približimo ljudima Boga koji je milosrdan, koji prima grešnika na koncu konca. I sam je gospodin Isus rekao, ne trebaju zdravi liječnika nego bolesni. Nisam došao poradi pravednika nego poradi grešnika. Ali valja imati na pameti da ni papa, a znamo ni gospodin Isus, nikad ne odobrava grijeh nego prigrljuje grešnika. Evo i zato je stavio Svetog Leopolda kao primjer da mi svećenica i vjernici, a posebno mi svećenici, znademo približiti ljudima takvoga Boga, da je on milosrdan, on ne okreće leđa od ljudi, posebice vidjevši stanje svijeta u kakvom se mi nalazimo, pa i u ovom bogatom zapadu koji čini se ima sva bogatstva ovoga svijeta, premda se govori o krizi u zadnje vrijeme, ali jednom mu nedostaje mu ova dimenzija vertikalna, u konačnici nedostaje mu gospodin Bog. Koliko god ljudi planiraju, grade svijet, ukoliko tu Boga nema, tu se onda obistini onaj psalam, da se uzalud muče graditelji ako grade bez Boga. Evo, to je bila papina želja da približimo Boga milosrđa, a kad čovjek, bez obzira u kakvom stanju bio, kad zna da ga Bog ne prezire, da ga ne odbacuje, da ga voli, onda će on zavoljeti takvoga Boga. Prekrasno ste nam ovo rekli, ali ipak, evo, za kraj još jedno pitanje. Da li imate kakvu poruku za naše gledatelje? Pa evo, radujem se što ćemo imati priliku ugostiti tijelo Svetog Leopolda ovdje kod nas u Dubravi, a i u cijeloj Hrvatskoj. U isto vrijeme mi je drago što evo je papa, nakon što je završila godina posvećenog života u kojoj smo bili vrlo aktivni, što je proglasio ovu godinu, jubilarnu godinu Božjeg milosrđa i da ljudi imaju mogućnost susresti uistinu živoga Boga koji svakome pristupa, pa i onome najokorjelijem grešniku koji se ne kaje za svoje grijehe. Evo, da spomenem samo detalj iz knjige pape Franje, knjige Božje ime milosrđa, gdje donosi slučaj grešnika koji je okorio u zlu, u grijehu i ne kaje se. Kaže, kako se mogu kajati za ono što, u čemu sam uživao u grijehu i tako dalje. Pa onda ga papa na jednom mjestu pita, pa dobro, je li ti žao što ti nije žao? I onda on kaže, pa da, doista mi je žao što mi nije žao. Evo, on kaže, evo, to je dovoljan motiv da svećenik takvom čovjeku da odrješenje, jer se kaje, iako ni možda nije ni svjestan težine grijeha i zla kojega je učinio. A evo, ovo je prigoda da se svako vrati Bogu, milosrednom ocu, i kad dođe u okrilje njegove ljubavi, onda će Bog dalje učiniti sve sam svojom milošću. Fra Jure, hvala vam puno na ovim poticajnim riječima. Hvala vam na pozivu i pozdrav svim gledateljima Varaždinske televizije. Mir i dobro svima. Ja nemam stvarno više ništa za nadodati osim da vas srdačno pozdravim i pozivam da nam se pridružite i za tjedan dana u emisiji Vjera i nada. Mir i dobro.